Iako tvrde da imaju više od 373 tisuće potpisa, sindikati nastavljaju s prikupljanjem potpisa za raspisivanje referenduma. Nama je jedino prihvatljivo rješenje je rješenje da ti zaposlenici ostanu zaposlenici onih ustanova u kojima sada rade, dakle školama, bolnicama. Ne slažu se sa outsourcingom, ali ni s novim planom osnivanja državne tvrtke za koju će raditi kuharice ili spremačice zaposlene u javnim i državnim službama. Dakle, taj outsourcing ili sad spin-off, to je skuplje od onoga što mi imamo sada. Oporba je ovo nazvala lutanjem vlade. Nažalost je ovo samo još jedan dokaz lutanja trenutačne vlade. Oni funkcioniraju po principu pokušaja i pogrešaka. No čini se da sindikate njihovi pokušaji ne zanimaju. Dakle, nas ne zanima niti outsourcing, niti spin-off, nas zanima samo jedna stvar. Koju će tražiti referendumom ako ga bude. Da se izglasuje zakon protiv izdvajanja pomoćnih poslova u javnom i državnom sektoru. Referendum se ne bi održao ukoliko ne bi bili ispunjeni uvjeti, odnosno ukoliko se ne bi prikupilo dovoljno potpisa ili ukoliko bi referendumsko pitanje bilo u protivnosti sa Ustavom Republike Hrvatske. A može li se zakonom tražiti zabrana isključivanja poslova koja se u pitanju traži, reći će Ustavni sud. Ukoliko organizatori donesu te potpise u Hrvatski sabor, onda će Ustavni sud morati provjeriti ustavnost zakona i onda će se vidjeti što će biti dalje. Prikupljanje potpisa traje još sutra. No hoće li biti referenduma ne ovisi samo o broju potpisa, koji mora prijeći 10% biračkog tijela Republike Hrvatske. Sabor koji primi prikupljene potpise šalje ih vladi na provjeru, no posljednju riječ će čini se imati Ustavni sud.